come strumento per fare stato insieme dei risultati raggiunti nei diversi ambiti del nostro partenariato, sia come occasione per rilanciare ed elevare il livello di ambizione della nostra cooperazione. Oggi, al termine dei lavori, insieme a Gordon, firmeremo l'accordo per la delimitazione delle nostre rispettive zone economiche esclusive. Grazie a questa intesa apriamo una nuova pagina dei nostri rapporti bilaterali. Il raggiungimento di questo traguardo conferma quanto profonda e strutturata sia diventata la collaborazione tra i nostri due Paesi. Sono particolarmente lieto che questo momento coincida con il trentesimo anniversario dell'indipendenza eh, della Repubblica di Croazia e dello stabilimento delle nostre relazioni diplomatiche bilaterali. Il percorso intrapreso dalla Croazia trent'anni fa è costellato di straordinari successi, a cominciare dall'ingresso nella NATO e nell'Unione europea fino all'ingresso nel formato Med9. L'Italia auspica che questo percorso possa presto arricchirsi con ulteriori importanti traguardi, quali l'ingresso della Croazia nell'Eurozona, nello spazio Schengen, nell'Ocse. Continueremo a sostenervi con convinzione lungo tutto questo cammino che abbiamo fatto insieme per diversi anni. Il dialogo politico tra Italia e Croazia vive una fase di grande intensità, favorito anche dal proficuo ruolo svolto dalle nostre rispettive minoranze, alimentato da una comunanza di vedute e di volontà d'azione sui principali temi dell'agenda internazionale. Grazie a questa rafforzata intesa bilaterale abbiamo potuto aprire anche un'importante nuova pagina di cooperazione nell'Alto Adriatico con il coinvolgimento della Slovenia. Voglio ringraziare nuovamente Gordon per l'eccellente riunione organizzata il 4 aprile scorso in Croazia. Questa unità di intenti è fondamentale per superare le sfide che siamo chiamati a fronteggiare in questo momento storico. La pandemia da Covid prima e adesso la guerra in Ucraina ci impongono rinnovati sforzi di coordinamento. Con impegno e unità dobbiamo rafforzare la nostra collaborazione per favorire la ripresa economica, sviluppando sinergie anche nel contesto dei nostri piani nazionali di ripresa e resilienza. Questa prospettiva deve essere uno degli elementi cardine su cui focalizzare l'azione del Comitato dei Ministri tra Italia e Croazia. Il primo Business Forum italo-croato che inauguriamo oggi si concentrerà proprio su queste opportunità, con taglio operativo, puntando al ruolo propulsivo del settore privato per alimentare la nostra cooperazione economica. La prospettiva del nostro partenariato deve avere anche un più ampio respiro europeo. Con il ministro Görlich Radman abbiamo concordato sulla necessità di intensificare la nostra cooperazione sui temi dell'agenda dell'Unione europea. Condividiamo in particolare l'esigenza di rilanciare il processo di allargamento dell'Unione europea ai Balcani occidentali e desidero ringraziare nuovamente la Croazia per il contributo che ha dato in questa direzione durante il suo semestre di Presidenza dell'Unione europea nel 2020. Il nostro impegno comune è necessario e urgente, sia per mantenere salda la credibilità stessa dell'Unione Europea, sia perché il percorso europeo è la strada maestra per la definitiva stabilizzazione di una regione strategica per entrambi i nostri paesi. Voglio evidenziare che questa priorità è resa ancora più urgente dal conflitto in Ucraina. La brutale aggressione russa chiama in causa la difesa dei valori che entrambi condividiamo e che sono alla base del progetto europeo. Solo rimanendo uniti possiamo riportare la Russia al tavolo del negoziato e dare il via a una conferenza di pace che segni la fine delle ostilità nel cuore dell'Europa. Nel contesto che ho appena delineato, l'articolata collaborazione tra i nostri due paesi è ancora più preziosa. Attendo quindi con vivo interesse di ascoltare da tutti voi gli esiti dei vostri incontri bilaterali e le prospettive future di cooperazione nei settori di competenza delle amministrazioni oggi presenti. Colgo l'occasione per ringraziarvi sin d'ora per l'impegno che sono sicuro dedicherete al consolidamento della cooperazione tra Italia e Croazia. Ora sono lieto di cedere la parola al collega e amico Gordon. Gordon, you have the floor. Gracije milje, poštovani ministre Di Maio, dragi Lujđi, Karo Amiko, dragi zamjenici ministara, državni tajnici, drage kolegice, dragi kolege, prije svega želio bih zahvaliti dragom kolegi Di Maju, dragom prijatelju luđiju na gostoprimstvu i organizaciji ovoga petoga redu sastanka koordinacijskog odbora ministara vlada republike hrvatske i talijanske republike uvijek je lijepo biti u dragoj i prijateljskoj nam susjednoj italiji lijepo se osjećamo dragi Luigi, ovdje od jučer pozdravljam i sve nazočne s obje strane i zahvaljujem svima na uloženom trudu i radu u pripremi današnjeg sastanka koji je po meni povijesni. Vjerujem da su sastanci održani jutros kao i sastanak naših ministara zaduženih za gospodarstvo jučer u Trstu gdje je bio i ministar gospodarstva, da su bili uspješni. Posebno je zadovoljstvo nakon sastanka u Zagrebu u travnju mjesecu koji je djelomično održan i putem, ali ovo je drugo, da, održan putem video veze, ponovno imati sastanak uživo u ovom formatu koji je od izimne vrijednosti za našu suradnju. Želio bih odmah na početku izraziti sućut povodom tragične pogibije pogibi i stradanja članova posade u Jadranskom moru prošloga tjedna. U mislima smo posebno s obiteljima stradalih. Ove godine obilježavamo 30 godina međunarodnog priznanja Republike Hrvatske, 30 godina suverenosti, neovisnosti, ali i 30 ljeta od uspostave bilateralnih odnosa između Hrvatske i Italije 17. sječnja 1992. godine. Naše dvije prijateljske i susjedne zemlje, u posljednjih nekoliko godina bilježe uzlet u bilateralnim odnosima, tako treba i biti. Uvijek postoji prostor za daljnje jačanje suradnje, a mi smo ga spremni iskoristiti. Tako treba i biti. U današnji koordinacijski odbor ministara, danas popodne održava se po prvi puta i poslovni gospodarski forum čime se dodatno osnažnuje već visoka razvijeno gospodarstvo, gospodarsko partnerstvo naših dviju država. Želio bih naglasiti važnost ugovora, odnosno sporazuma između Republike Hrvatske i Italijanske Republike o razgraničenju isključivih gospodarskih pojaseva koji ćemo danas potpisati. Na prethodnom sastanku Koordinacijskog odbora ministara u Zagrebu krajem 2020. godine suglasili smo se oko potrebe obostranog proglašenja isključivih gospodarskih pojaseva, nakon čega smo u nekoliko krugova pregovora usuglasili sadržaj i tekst ugovora kao i zajedničke izjeve dviju vlada o resursima Jadranskog mora. Čestitam svima uključenima u taj složeni proces. Određivanjem granica morskih prostora Hrvatska i Italija moći će ostvarivati vlastita suverena prava u prostoru Jadranskog mora te učvrstiti, ojačati međusobnu suradnju posebno u dijelu bilateralnih odnosa vezanih u zaštitu morskog okoliša održivog korištenja mora i njegovih prirodnih resursa. Hrvatska je svoj isključivi gospodarski pojas proglasila 5. veljače 2021. godine, a nadamo se da će Italija to učiniti u najskorije vrijeme. Ovdje bi se nadovezao i na našu trilateralnu suradnju sa susjednom Slovenijom, koju su u duhu dobrosusjedskih odnosa Italija i Hrvatska pokrenule sa slovenskom stranom. Trilaterala sa Slovenijom za nas je vrlo važan format suradnje. Jedinstven na sredozemlju, na Mediteranu, koja poglavito ima za cilj zaštitu našeg zajedničkog Jadranskog mora, našeg zajedničkog dobra. Uz dogovorena područja povezivosti plavoga gospodarstva i zaštite okoliša razvija se i u drugim područjima kao što su unutarnji poslovi i poticanje razvoja vještinja i znanja potrebnih za jačanje učinkovitosti plavoga gospodarstva. Trilaterala je bila jedna od tema našeg današnjeg bilateralnog sastanka budući da je u nizu područja komplementarna s temama o kojima se raspravljalo na današnjem sastanku koordinacijskog odbora ministara uz jadransko more trajnu poveznicu između naših dviju zemalja predstavljaju i naše manjine posvećeni smo radu na zaštiti njihovih prava identiteta jezika, kulture i običaja. Još jednom smo osudili ničim izazvanu brutalnu vojnu agresiju Rusije na Ukrajinu, te smo ponovili punu podršku Ukrajini, njeznom vodstvu i narodu Ukrajina, nje, i vodstvu i narodu. Ukrajina i dalje treba našu pomoć koju je od početka agresije pružamo. Pozitivno gledamo na pristupanje Ukrajine, Gruzije i Moldove Europskoj unije, pritom uzimajući u obzir činjenicu da je riječ o zahtjevnom procesu koji iziskuje značajne napore i vrijeme kako bi se zadovoljili visoki standardi koje članstvo u Europskoj uniji podrazumijeva. Također smo razgovarali i o Zapadnom Balkanu i perspektivu članica Zapadnog Balkana u ostvarivanju europske perspektive. Naravno da za ostvarivanje te perspektivne nužno je ispuniti sve one kriterije i preduvjete koji su ni, nužni za ostvarivanje europske perspektive. Svaka zemlja ima različiti dinamiku svojih odnosa sa unijom, mi podržavamo što skorije otvorenje pristupnih pregovora s albanijom i sjevernom makedonijom kada smo govorili o srbiji ja sam istaknuo da je za srbiju nužno jasno opredjeljenje za kompatibilnost sa zajedničkom vanjskom i sigurnosnom politikom eu za jasnu osudu ruske agresije na ukrajinu za ispunjavanje svih onih kriterija kada je u pitanju vladavina prava, a, pronalazak nestalih osoba, prestanak sa glorifikacijom ratnih zločina. Kada sam govorio o Kosovi, Kosovu, izrazio sam kolegi di maju isto hrvatsku snažnu podršku a, vizu liberalizaciji, a, liberalizaciji viznog režima. Sr Srna Gora također je na putu e, daljnjem otvaranju, odnosno zatvaranju, određenih poglavlja i izražavamo podršku novoj proeroskoj vladi. Najveći problem je disfunk disfunkcionalnost Bosne i Hercegovine, kojoj želimo isto tako izbore da budu politički, da imaju politički integritet, ali i legitimi, legitimnost, a izrazio sam žaljenje zbog izostanka dogovora oko promjene izbornog zakona kojom bi se jamčila, kojom bi se eliminirali svi oni oblici diskriminacije u izbornom procesu kako bi se očuvalo, očuvao politička participacija konstitutivnih naroda i njihova jednakopravnost a u ovom trenutku isto tako hrvatski narod je u najnepovoljnijem položaju s obzirom da je i najmanji narod i e, očekujemo nadu da će hrvati biti u mogućnosti birati svoje predstavnike a ne da im netko drugi bira njihove predstavnike evo ukratko toliko hvala puno dragi luđi i svima vama koji ste me saslušali Grazie a te caro Gordon eh, e ovviamente tutte le tue parole.